prva hrvatska nogometna liga nakon dosta turbulencija okrenula se radu. Situacija je takva da će dosta klubova ispasti iz prvog ranga natjecanja. No bez obzira na to, svi su ambiciozno ušli u pripreme, ne želeći ništa propustiti slučaju, pa tako ni minimalne šanse za ostanak. Novak u ligi, nogometni klub Lučko, klub je koji od početka loše starto, no brzo su Lučani prošli fazu odrastanja. Kroz jedan pravi rad, kroz izniman trud igrača da popravimo taj dio, mi smo zadnjih 10 kola napravili vrhunski rezultat. Po broju bodova smo tih 10 kola šesti na tablici, izgubili smo svega dvije utakmice. Kad su ulazili u prvoligaške vode, već su u početku znali i predvidjeli da će financijska situacija biti teška. Te su rekonstrukcijom, prije svega po budžetu, a onda igračkom kadru, glavni direktor Joža Zornjak i nekada predsjednik, sada direktor Vinko Marinović, utabali stazu spasa. Problem prijašnjih godina su bila nerealna obećanja i ljudi su, odnosno funkcioneri su obećavali igračima nešto što nisu mogli ispuniti i da je to jedno moralo puknuti. Mislim da sve treba svesti na realne osnove, a tu je Lučko sigurno, neću reći najbolji primjer, ne znam kako je u drugim klubima, ali sigurno jedan od najboljih primjera da je to i s manjim budžetom moguće ukoliko su ljudi korektni, ukoliko se odmah postavi jasna pravilna igre, to se može, preko te granice se ne može i onda je lakše funkcionirati. Iako imaju odličan stadion, malu La Bombonjeru, domaćinske utakmice igraju u Kranjčevićevo, na terenu nogometnog kluba Zagreb, koji primjerice kao gradski rival iz proračuna prima preko 5 milijuna kuna, dok Lučko svega 1.400.000. A tako velika financijska razlika nije baš očita na terenu, jer Lučani su svega 3 boda iza Zagreba i pokazuju da imaju formulu za bolje gospodarenje financijama. Nama ne nedostaje ništa ako ekipa u 10 kola uspije 80% kvalitetnih rezultata ostvari, znači da smo na pravom putu. Ovoj ekipi je samo potrebno vrijeme jer ima dosta mladih igrača koji po prvi put igraju prvu ligu. Iako nisu medijski atraktivni, Lučani sigurno mogu biti svjetionik ostalim klubovima.